Zrinski je u prijateljskoj utakmici poražen od Junaka iz Sinja rezultatom 2-1. Prvu priliku ekipa Junaka imala je u 5. minuti. Odbijen udarac Seja završava na gredi, u nastavku je izblokiran Jandrek. Zrinski prva prilika, 15. minuta, Runje brani udarac Mašić. 21. minuta, nova prilika za Anisa Mašića, ponovno je vratar Junaka siguran. U 28. minuti Sahiti je proigrao Bilbiju, dobro postavljen Runje. Ubačaj sa lijeve strane i Banjeza, malo je nedostajalo da Trebotić pogodi glavom. Ponovno akcija sa lijeve strane i Banjezi asistent, strijelac za vodstvo Zrinskog Nemanja Bilbija. 2 minute kasnije uspjela je ekipa Junaka stići do poravnanja, Korejac Seo je pogodio za 1-1. U nastavku utakmice prva prilika Juranović Ubačaj, pokušaj Krešića, intervencija obrane Junaka. Zatim nova šansa za Zrinski, Runje zaustavlja udarac Juranović. Ekipa Junaka dolazi do pogotka 74. minuta, Leo Andrić strijelac za prednost ekipe iz Sinja. Najbolju priliku za poravnanje propustio je Juranović koji pogađa vratnicu. Posljednji pokušaj je na utakmici Filipa Režina, pravo u naručje vratara Junaka za konačni rezultat Zrinski Junak 1-2. Pa vidi se da smo teški, da smo umorni, stvarno smo 3 dana u blatu, ali to nema nikakve veze. Može to bolje, može jednostavnije, možda glava i srce hoće, ali noge neće, nema veze. Mislim da smo čak i odigrali neke stvari jako dobro, da smo imali, pa bar prvo probleme, 3 puta smo bili sami ispred golmana, nismo zabili. Drugo što me sjeća, pamćenje služi je Juranovića, prazan gol stativa. I gost iskoristio 2 naše nesmotrenosti u obrani koje ozbiljne momčad poput nas ne bi trebali primati tako golo. Jedino je to što me ljuti. Ne mogu nikom ništa zamjeriti, stvarno smo dali maksimum u ovom trenutku, a ja mogu samo najaviti da će nam idući tjedan biti još teži jer to je vrhunac priprema i tako treba biti. Mi se ne pripremamo za prijateljske pripreme utakmice, pripremamo se za prvo kolo prvenstva i to je ono što me zanima. Znači za sad idemo po planu i programu kako smo zamislili. Kako je stanje sa igračkim kadrom, jesu svi igrači spremni za utakmice? Nisu svi spremni, već se vidjelo danas da sam počeo improvizirati jer sam malog Vukova spustio na lijevog bočnoga, Bekić je jučer osjetio koljeno, iće večeras na pregled. Mali Baš nam je osjetio jučer tetivu, isto javlja se to nešto staro, uglavnom to su stvari koje se vuku još od prije. Ne možete na to utjecati, meni je bitno da nema mišićnih ozljeda, stvarno nema, ali opet ovo su stvari koje te izbace iz ravnoteže, iz balansa, pogotovo gdje mi imamo tu samo 2 igrača, samo, što je dobro, ali da su zdrava bilo bi puno bolje. Tamo negdje gdje imamo viška, tu smo kompletni, hvala Bogu, ali evo, za sad je tako i mogu biti zadovoljan, ali volio bi da se Bekić u prvom redu vrati, naravno i Bašu koji je isto pokazao da se može računati na njega.